Sportski klub Adria iz Gromiljaka kod Kiseljaka, osnovan prije 14 godina, temeljio je svoj rad na poluolimpijskom bazenu i ljetnjoj sezoni. Početkom godine klub je krenuo u investiciju izgradnje malo nogometnog igrališta s umjetnom travom. Teren je otvoren nedavno, a brojni rekreativci već su rezervirali termine. Sportski klub Adria sa početkom ove godine odlučio proširiti sadržaj svoj, pa tako smo odlučili sa izgradnjom jednog novog malo nogometnog igrališta. Naime, radi se o malo nogometnom igralištu sa umjetnom travom posljednje generacije. Znači, dimenzije samo igrališta su 40x20 i sama specifikacija ovog terena je ta što se radi o njemačkom proizvođaču koji trenutno slovi za najboljeg onaj svjetskog proizvođača umjetni trava za mali nogomet. Tako radi, tu je firma Polta Njemačka. I još jedna velika značaj ovog terena je to što je prvi put u BiH korišten Bion Pro gumeni granulat za malonogometna igrališta, koji daje još veći osjećaj profesionalnosti i samog izgleda terena, ovog malonogometnog terena. Uz teren imate i ostale sadržaje? Tako je, uz sam teren, kako je tekla izgradnja terena, tekla i izgradnja ovog popratnog objekta koji tu se nalazi jedan kafe bar sa slačioncama, u biti dvije slačionce. U svakoj slačionci se nalaze po tri tuša sa svim ostalim potrebnim uvjetima. Kome je namijenjeno ovo igralište? Pa išli smo za što širu populaciju, znači od djece do rekreativaca, profesionalnog bavljenja sporta. Investitori su odlučili u drugoj fazi projekta uskoro i pokriti teren, te ga tako učiniti funkcionalnim i tijekom zimske sezone. Sa završetkom ljetne sezone, sa početkom jesenje, odnosno zimske sezone, imamo namjeru i natkriti ovaj teren. Činjenica jeste da u BiH fali, nedostaje sportskih objekata ovoga tipa, kvalitetnih sportskih objekata za rekreativno i profesionalno bavljenje sportom svakako. Pa tako smo mislili natkriti ovo igralište da bi se produžili sezonu, odnosno da bi je imali tokom cijele godine. U klubu kažu kako je nakon građevinskih radova u tijeku marketinška promocija terena. Klub će krajem kolovoza i početkom rujna organizirati malonogometni turnir, a u planu je i osnivanje malonogometne lige.